Osim izostanka mjesečnice, cijeli je niz simptoma koji žene mogu signalizirati da je trudna. Koje se sve promjene događaju u prvom tromjesečju trudnoće, saznat ćemo u sljedećim minutama. Početak trudnoće računamo po datumu zadnje menstruacije, ali povijesno to je jedini bio datum na koji su se žene mogle osloniti. Trudnoća u prosjeku traje od datuma začeća 266 dana, znači 9 kalendarskih mjeseci, 10 lunarnih mjeseci, odnosno 41. Dinamika same trudnoće se razlikuje zato što je duljina ciklusa različita i po tome tako mi moramo i računati otprilike određeni broj žena zna kad zanose i kad im je bila ovulacija. Znakovi trudnoće možemo dijeliti na subjektivne i na objektivne znakove trudnoće. One žene koje su jako okrenute sebi, poznaju svoje tijelo, mogu naslutiti već po prvim danima izostanka da se nešto zbiva unutar njihovih tijela. Dojke postanu nabrekle, postaju voluminoznije, počinju određenom broju žena počinju već vrlo rano smetati određeni mirisi. Većinom imamo objektivne znakove, to je izostanak samog menstruacijskog krvarenja i na temelju kojeg se žena javlja svome liječniku koji onda utvrđuje bilo ginekološkim pregledom ili ultrazvučkom prisustvo same trudnoće. Prvo tromjesečje je vrlo dinamično zato što određeni broj žena ima izrazito naglašene subjektivne simptome same trudnoće. Najvažnije je zapravo obratiti pažnju da se ne bi desilo do krvarenja ili do sukrvice. Sukrvica je uvijek znak mogućeg prijetećeg pobačaja i prvi znak je alarm da se žena mora javiti svom liječniku. Tijekom postavljanja dijagnoze same trudnoće uvijek se radi preporuka za uzimanje dodataka prehrani. Ono što je najvažnije za samo dijete je uzimanje adekvatne količine folne kiseline. Kasnije se ulaskom u drugo i treće tromjesečje uvode i ostali dodaci, prvenstveno zbog zaštite majke, znači prenatalni vitamini i minerali koji su u službi zaštite zapravo buduće majke. Djeca, odnosno plod, sve nutritijente uzima od same majke. Tijekom same trudnoće živaju se brojne promjene unutar tijela majke. Mi moramo znati i uvijek imati na umu da se zbivaju intenzivni metabolički procesi, razgradnja same majke da bi se izgradilo novo biće. U prvom tromjesečju nemate toliko intenzivne promjene izvana samoga tijela niti posture buduće majke. Ono što žene najčešće primijete je zapravo porast i volumen samih dojki. Kasnije ulaskom u drugo tromjesečje tijelo se naravno, oblik ženskog tijela se počinje mijenjati kada dolazi do rasta ploda iz male zdjelice u veliku zdjelicu i promjenom volumena samoga tijela. Močnine se najčešće javljaju negdje ulaskom u 7. i 8. tjedan. Mi još dan danas ne znamo apsolutno znanstveno dokazati koji je razlog, ali smatramo da se radi o hormonu trudnoće, znači o beta-HCG-u. Moramo uvijek imati na umu da biološkom izgradnjom novoga bića pola biološkog materijala nije naše. Imunološki odgovor je sasvim drugačiji nego izvan trudnoće, žena je puno osjetljivija. Obično adaptacijom na samu razinu hormona i promjenom njegove razine i dinamike polako nestaju same mučnine negdje do kraja prvoga tromjesečja. Imamo određenu skupinu žena koja je na svu sreću izuzetno mala koje mogu imati osjećaj mučnine tijekom cijele same trudnoće. Pokušava se na brojne načine ublažiti osjećaj same ovoga mučnine. Do sada nismo praktički mi uspjeli izumiti najbolje sredstvo, ali načinom i stilom prehrane, znači uzimanjem puno sitnih malih obroka, uzimanjem recimo džumbira, zatim uzimanjem hrane koja nama inače odgovara, uzimanjem sitnih malih obroka, vitamina B mogu se ublažiti same mučnine i tegobe koje one izazivaju. Prirast težine u prvom tromjesečju je izrazito individualan, smatra se negdje do 2 kg u prvom tromjesečju. Imate određenu skupinu žena koje neće zamijetiti nikakav prirast težine u prvih 12 tjedana, dok s druge strane imate jednu skupinu žena koja će zbog metaboličke promjene
i razgradnje same glukoze, promjene same razine hormona štitnjače mogu bilježiti značajni porast same težine. Veličina samoga ploda, odnosno fetusa, krajem prvoga tromjesečja negdje oko 7 cm, mjereći od tjemena do trtice djeteta. Sama veličina ovisi o paritetu, znači o da li se radi prvorotku, drugorotku ili višerotki, o etnicitetu, ali i o biološkom praktičkom materijalu, odnosno o veličini samih roditelja. Ono što je vrlo značajno je da krajem prvoga tromjesečja, kada ultrazvučno promatramo samo dijete, mi možemo raditi takozvani mini anomaly scan, odnosno razmotriti gotovo cijelu anatomiju ljudskog bića. Znači, jasno se može raditi distinkcija između glave moždanih struktura, izgleda samog lica, gornjih i donjih ekstremiteta, znači raditi evaluacija pojedinih organa i organskih sustava.